Jo, što je najvažnije tu istaknuti jeste sljedeće, dakle da i s jedne strane imamo znači uvjete, a s druge strane smo za sada, dakako imamo preko 80% kadra iz Republike Hrvatske, to su eminentni stručnjaci iz Zagreba, počevši od Trnića i tako dalje, ne brojim, znači oni eminentni ljudi iz košarke, rukometa i tako dalje. Doktor Trnić, jedini doktor košarke na Balkanu. Tako je, dakle, najeminentnije ljude smo doveli iz Zagreba i Splita. Mi znamo, mi smo svjesni situacije, dok god ne okrenemo taj neka utak, među sad je negdje oko 80% njih, 20% naše kadra, kad okrenemo to u korist naših ljudi, a upravo na tragu toga idemo, jer imamo, na primjer, već sad naša 2-3 doktora, imamo negdje oko 5 asistenata koji studiraju postdiplomski studij u Zagrebu i Splitu, a otvaranje doktorskog studija i ovih novih magistara, mi ćemo za par godina dobiti svoj stručni kadar na takozvanoj visokoj razini. A koliko ste spremni koristiti ne mala znanja ljudi koji su dokazani eksperti u svom sportu, u oblasti kojom se bave, evo, poput gospodina Šimovića koji je bio i vrhunski borac, a poslije toga i vrhunski promotor, trener, čiji borci ostvaruju i hvale vrijedne rezultate i na međunarodnoj sceni. Pa sigurno, to je jedna od komponenti obrazovanja. Znači, to je jedna od komponenti, upravo i ova priča naša ide tim tragom. Dakle, pored tog sveučilišnog kadra, znači tih ljudi koji su doktori odgovarajuće profesije, mi idemo takozvanom susret profesionalcima, znači koji mogu na određeni svoj praktični edukativni način pomoći studentima, uključiti ih u razgovor, uključiti u njihove i praktični dio. Jer mi imamo studente, dakle, mi pokušavamo animirati i odgovarajuće klubove, znači pripremamo sad za karate klub. Možda ćemo razgovarati i otvaranju ovog kluba tajlanskog boksa. Tako je, tajlanskog boksa. Znači, to su sve sinergije koje su potrebne i jednoj i drugoj strani, i njima i nama. Zapravo, čini mi se, gospodine Šimoviću, sretna okolnost što vas je vezala posjeta legendarnog Jure Čuvala, što se rodila ta hvale vrijedna ideja vezana uz njegov rad i na u borbi protiv droge i ovaj spomenik koji mu se priprema i eventualno nova posjeta, ali čini mi se da postoji kvalitetan prostor za puno širi zajednički rad. Gledajte, ja kažem da je središte, znači, dešavanja posjete našega Jure Čuvalo trebao biti o sveučilište u Mostaru. Ja ću vam nešto reći da nam još jednom ponudi ove fotografije koje su snimljene za vrijeme dok je Jure Čuvalo bio u Mostaru i posjetio ovaj fakultet. Biće zanimljivo, a mi ćemo nastaviti ovaj razgovor. Recite onda. Kažem da je zaista izabrano središte jedno kvalitetno naše sveučilište u Mostaru i ovaj fakultet gdje je Jure održao i predavanje, znači, o borbi protiv droge, kako je držati i odbraniti se te pošasti, znači, 20. i 21. stoljeća. Ja vidimo da je bilo jako, jako posvećeno. I nadam se da će u svekoliki naš trud i svi ljudi koji će pomoći iduće godine naš Jure biti 3 mjeseca ovdje gosti i da ćemo napraviti stvarno veoma kvalitetan posao glede njegova dolaska i ovdje za sve naše studente i sve naše sportaše. Evo, gospodine Primorac, vi tvrdite kako je posjeta, to je teško sporiti, bio vrlo značajan, edukativan i odgojan. Tako je. Tako je. Dakle, ali ovdje je interesantna stvar kod našega Čuvala. Tu se spojili niz interesantnih stvari. Mi da smo, na primjer, da se Čuvala ne bavi problematikom droge, a mi znamo kako je došlo do njega. Vi gledatelji znaju, dakle, njegova tragedija, obiteljska tragedija ga je dovela u tu situaciju da je providio, vidio, da mora svim svojim jamcima. Ja imam osjećaj kada ga gledam da je on se sav posvijetio da do kraja svog života ostane na tragu borbe protiv tog zla. I mislim, znači, to je jedna komponenta. Znamo da je droga najveća pošast suvremenog doba, posebice za našu malu djecu. Ja evo zamolit ću kolegu, on mi je baš prije neki dan, razgovarali smo u mom uredu, pa mi je govorio o nekim istraživanjima u nekim našim županijama i školama oko korištenja droge u školama, pa ćemo o tome kasnije reći. Dakle, s jedne strane. S druge strane, njegova dimenzija samog Čuvala kao, znači, bez obzira na drogu, kao jednog sportaša,
vrhunskog koji je napravio, ja mislim, za hrvatski narod, govoreći slobodno mogu reći, od Hercegovaca i Hrvata u Bosni i Hercegovini, ako ćemo i šire, nema većeg sportaša od njega. Ne zato imamo mi i velike druge sportaše, ali njegov put životni koji je prošao, ono gdje on bio u ono vrijeme, s kojih pozicija je pošao, on je u stvari sinonim našeg naroda. Ja je stalno govorim, to smo rekli studentima, oni su se zapanjili s tim, čuvalo je čovjek koji je počeo od početka, koji je svojim trudom, radom došao do vrha. Da je imao možda bolje menadžere, on bi danas bio jedan Muhammed Ali i tako dalje. Ili da je bilo 5-6 verzija u boksu kao što je danas, zapalo bi da jedna sigurna. Ali ono što je važno istaknuti jeste da taj čovjek nikad nije pao. Njega nikada niko nije oborio. To je onaj naš genetski postament koji vuče naš narod. To je da se oni bore, da ne padaju, da ne kleknu i tako dalje. Znači, to je drugi moment. I treći moment, znači, taj dolazak njegov ovdje, ovaj kraj, ponovo se vraća. To su te tri stvari koje su, dakle, interesantne i sa ove strane. Znači, on kad dođe kod nas ovdje, mi ćemo se posebice na studiju fizičke kulture, verovatno, zamoliti ga da on malo obrati. Studenti to traže, pitali su da ga pitaju ovo, kad su bila pitanja, pa pitaju ga kako je bilo u boksu, kakve su mečevi. Znači, ićemo i tim putem da on objasni taj profesionalni dio, takozvani profesionalni dio odnosa prema sportu, a ovaj borba prema droge, to ćemo ići na svim razinama, na svim studijima i ja ću zamoliti kolege na sveučilište da se to proširi na čitavo sveučilište koje ima 20.000, sada evo znamo 20.000 studenata. Priča o Juri Čuvalu, o Đorđu Čuvalu i njegovom dolasku u Hercegovini i novim dolascima se proširila i razvija na kvalitetan način, ponajviše zahvaljujući gospodinu Anti Šimoviću koji ga je prošle godine i doveo nakon dosta dugih razgovora i kvalitetno pripremljenog terena za taj dolazak. I priča se razvija, bit će tu i jedan spomenik, bit će njegov novi dolazak, da kako suradnja u tom kontekstu i s Fakultetom prirodno-slovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Dakle, u kojem smjeru ide priča sa Jurom Čuvalom? Ovako, mi smo na dobrom putu da posložimo sve kockice i da kvalitetno, kako sportski se kaže, startamo, znači početkom iduće godine oko dogovora i dolaska Đorđa Čuvala, Jure našega, ponovo na ovo, znači, područje. Radi se, pa prvo će proći vrijeme, imamo mi tu dosta ljudi uključiti u jednu sveobuhvatnu akciju da bi se to dovelo, jer je to zaista, ja ću reći, povijesni trenutak. Uz Đorđa Čuvala doće najeminentnija imena, znači olimpijskog boksa, poput jednog Đorđa Formana, Joea Frazera, Muhammed Ali, ovom prigodom moram kazati da je na dobrom putu, da neće moći doći radi objektivne pogoršanja svog, znači, oni zdravlja. Međutim, dao je jednu podršku i novčanu i pismenu potporu, ali imamo tu mlađu plejadu poput Tysona, poput Holyfielda, poput recimo Rokidjanija, Henrya Maskea, olimpijskog Njemca, pa ove nove plejade, braće Kličkova i tako, mislim, nešto jako impozantno, a mi ćemo to zajedno sa našim fakultetom i nadam se sa sveučilištom u Mostaru ovdje, kako glazbenici kažu, uglazbiti u jedan kvalitetan uštiman orkestar i prezentirati, da to ostavi traga budućim pokoljenjima i našoj mladosti. Taj sami spomenik koji ćemo mi njemu postaviti kao jedni... Ispričavam se, imamo i snimke spomenika čije je autor Gabriela Fischer Horvat. Pa evo, ja ću vam prigodno reći za mog boravka u Kanadi. To je jedna svestrana umjetnica koja je još za vrijeme revolucije u Mađarskoj 1956. izbjegla u Kanadu i o njeni 25 godina, znači naobrazbe posljednje 25 godina gdje je ona putovala dijeljem Sjedinjenih Američkih Država i Kanade od... Ovo su njene skulpture, što je ona od pojedinih likova poput Helene, poput Atene, pa recimo radi specifičan njen stil je taj što ona radi multimlijevanjem bronce i aluminijuma. A mi smo napravili jedan spoj, pošto je Jure naših hercegovačkih, hrvatskih korijena, izrastao iz kamena.